Jura odigrava kruka! Hrvatska reprezentacija do 17 godina okupila se prošlog tjedna u Zagrebu. Rujan je mjesec u kojem ih čeka važan turnir Croatia Cup u Puli i Rijeci, a na kojem će uz naše najbolje igrače do 17 godina nastupiti i selekcije Engleske, Njemačke i Grčke. Protekli tjedan selekcija odigrala tri utakmice na Toto Cupu u Austriji. Izgubili su od Švicarske 2-0, remizirali 1-1 s Austrijancima i pobijedili Rusiju 2-0. Na kraju su zauzeli treće mjesto. No i turnir u Austriji samo je priprema za ono što dolazi. Dario Bašić zadovoljen je situacijom u momčadi. Naš cilj što jest Europsko prvenstvo, znači 3.5. kojeg otvaramo iduće godine. Ovo u neku ruku nam sve služi kao, ajmo reći, jedna priprema, preispitivanje naše kvalitete, forme određenih igrača, ali normalno da je uvijek očekivanje da se ide u svaku utakmicu, da igrači najbolje moguće odgovore na zahtjeve koji se pred njih stavlja, da dobijemo mi dobru povratnu informaciju i uvijek naravno svako želi pobijediti, jer dobar rezultat, pobjede jednostavno vas grade karakter, grade taj pobjednički duh što na kraju krajeva treba imati i to je jedan vid pripreme za Europsko prvenstvo. Stadion Aldo Drozina u Puli i Riječka Rujevica dočekat će krajem rujna mlade hrvatske reprezentativce. Atraktivni suparnici jamstva su da će i gledatelji doći podržati reprezentaciju do 17 godina. Problem bi mogla biti činjenica da je većina iz ove generacije tek zakoračila u uzrast, većina ima tek 16 godina i ovo je za njih veliki izazov. Mi ćemo njih pripremiti naravno na to što je najbolje moguće. Normalno da uvijek kad igrate kući da su očekivanja veća, to kod njih može imati jedan, ajmo reći, pozitivan motiv da ih jednostavno i njihovi navijači i roditelji koji će doći gledati i prijatelji da ih nose, pa i u teškim situacijama, možda i kad je neki rezultatski negativan dio na utakmici, onda da ih može to jednostavno još dići i dati dodatni motiv. Naravno, ako oni pred sebe stave jedan preveliki pritisak, preveliko očekivanja, može onda biti kontraproduktivno, ali mi ćemo ih pripremiti u najbolji mogući način da to. I to je ono što ih očekuje na Europskom prvenstvu, opet domaći teren. Ipak, nema straha ni među klincima. S veseljem čekaju ovako veliki turnir, te naravno televizijske kamere Hrvatske nogometne televizije, koje će prvi puta prenositi njihove utakmice. Nadam se da ćemo imati veliku podršku, tako da će nam biti prednost kao 12 igrača, da će nam nositi do pobjede. Ma neće nikakav pritisak, to će biti dodatni podstrek. Lijepo je igrati pred domaćom publikom, osjetiti tu atmosferu, da te neko bodri. Bit će to dodatan samo motiv. Istina, mladi smo, ali mislim, pritisak je svima i velikima i nama mladima, ali nadam se da će to prebrodišta prije i da ćemo pokazati ono što znamo i zadovoljiti sve navijače. Meni će to biti poticaj da odradimo to što bolje i neće biti nikakav pritisak. Samo nas mogu podržati i to je to. To će nam biti postanak zato što naravno igramo pred našim gledateljima i potrudit ćemo se odigrati što bolje. Dario Bašić zna da njegovu selekciju očekuju velike kušnje, posebno protiv Engleza i Njemaca. Kad se govori o ovim mlađim kategorijama, jedno godište u jednoj državi može biti jako dobro, bez obzira kako se ta država zove. Pa primjer, jedna Njemačka može biti da je u tom možda godištu nešto slabija, pa postiže slabije rezultate. Znači, nezgodno je zaključivati na osnovu prve momčadi i seniorskih ekipa o snazi te države u mlađim kategorijama, ali ajmo reći sigurno da Hrvatska, ono što treba pokazati da se može nositi sa jednom Njemačkom, Engleskom i sigurno da bi trebali uz njih odigrati dobre, kvalitetne tri utakmice i naravno da očekujemo što je mogući bolji rezultat. Mladi hrvatski reprezentativci uvažavaju suparnike, ali imaju i svoja razmišljanja. Očekivanja su kao i uvijek jako velika. Nadamo se da ćemo odigrati najbolje što možemo i osvojiti taj turnir. A velika su očekivanja, svi stvarno mislim da možemo daleko dogurati, izbornik je uz nas, treneri su svi uz nas i nadamo se da ćemo napraviti uspjeh kakav svi žele. Nadamo se da ćemo ostvariti što bolji rezultat i ako Bog da, osvojiti to. Trudit ćemo se odigrati čim je bolje moguće, ostavit ćemo srce na terenu i vidjet ćemo. Do turnira ima još dosta vremena, a HNTV će pratiti sve aktivnosti selekcije u 17.